Dok vlada steže obruč oko inflacije, dio građana tvrdi da je obruč završio upravo oko njih. Novi paket mjera izazvao je revolt među iznajmljivačima i obrtnicima koji poručuju ovo nije pomoć, nego udar na naše džepove. To je proinflacijski paket, isključivo mu je cilj podizanje poreza kako bi se napunio državni proračun koji je nesmotreno ili loše upravljano je sa potrošnjom iz državnog proračuna. Trebalo se ići više prema tome da se bolje troše ili smanji potrošnja iz državnog proračuna, ne da se dodatno porezno opterećuju mali obrtnici, mali mikropoduzetnici i iznajmljivači. To je potpuno pogrešan put koji će dovesti do povećanja cijena svih njihovih usluga. Iznajmljivačima tako prijeti rast paušalnog poreza po krevetu za čak 50%. Prva inicijalna informacija koja je došla bila iz vlade bila je 100% povećanje. U međuvremenu se zbog ogromnog pritiska javnosti smanjili na 50% za iznajmljivače. Konkretno što se tiče Splita, mi imamo već sad kategorije unutar Splita, tako da su neke kategorije u maksimumu koji plaćaju 300 eura po postelji, a neki su na 100. Oni koji su na 100 će se povećati na 150. Ali šta će se dogoditi s onom među kategorijom koja je sad na 150 ili 200 eura? Pa pretpostavka je da će i ona narast prema onoj gornjoj granici. I dok nameti rastu, ministar turizma predlaže da se cijene usluga smanje za 20%. Kako se može smanjiti, kako se može postići smanjenje cijena ako povećavate porez? Pa to nema nigdje, to ni u Alan Fordu nema. Ali u Hrvatskoj ima i to nije sve. Najveći udar pak očekuje paušalne obrtnike. Rastu porezi i doprinosi pa će obrtnici godišnje plaćati od 310 do čak 3752 eura više, ovisno o visini prihoda. Najveće povećanje osjetit će oni sa zaradom između 50 i 60 tisuća eura. Tužan sam zbog ovoga svega što se događa, zato što niko nije nas konzultirao, niko nas nije pitao, nismo sudjelovali u tom preko naših tijela, nego jednostrano i jednostavno se donijela odluka, tako će biti i to je to. Ne znam što će biti do kraja godine jer treba i opstati na tržištu sa svim ovim izazovima koji su u tijeku, a plus kad se ovako događa da se skoro duplo povećavaju nameti, vjerovatno će biti podizanja, ne znam točno koliko, to ćemo vidjeti tijekom vremena. Iz udruženja obrtnika upozoravaju, moglo bi doći do rada na crno. Kad vama neko dira u takvu inu, onda dobro razmislite da li možete to podnijeti opterećenje ili nećete. Ako možete podnijeti, onda ćete nastaviti poslovati. Ako ne, onda ćete naći neke druge oblike, načine kako ćete moći i dalje raditi, a da izbjegnete naravno kao u svugdje u svijetu. I mislim da nije momenat za ovakve stvari, ali eto, vladajući možda znaju nešto što mi ne znamo, pa bi volili da nam onda iskomuniciraju s nama. Iz vlade kažu kako cilj nije nikoga ugroziti, nego samo sustav učiniti pravednijim. A ta pravednost će se na kraju izgleda obiti građanima o glavu, jer neminovno je kako će novim nametima cijene usluga rasti. Ti obrtnici konkretno, oni su frizeri, kozmetičari, pedikeri, zidari, keramičari, proizvođači hrane, proizvođači mlijeka, mogla bi nabrajati u beskraj. Znači građani moraju biti svjesni da se njima dižu porezi od 100 do 300%, plus iznajmljivačima. Cijena usluga svih ovih ljudi koje sam nabrojala neće moći biti ista. To je kao da podignete PDV sa 25% na 40%. Kako će cijena biti ista? Platit ćemo veću cijenu. I ja, i vi koji ovo gledate. Svi ćemo platiti veću cijenu. Je li ovo način za smanjiti inflaciju? Pa, pošto sam završio fakultet i imam diplomu, imam neko iskustvo i znanje, ja iskreno mislim da u ovakvom mjeri nije, jer ako ćemo svi dizati cijene, ta spirala će se onda povećavati i ne vidim tome onda kraja. I dok iznajmljivači i obrtnici ne vjeruju u vladin paket mjera protiv inflacije, premijer poručuje promjene su nužne i opravdane.